ne želite zar vidjeti kraj opet onaj sveti gdje vam sino prvi nas jer sve živi stođe gore i pogodi se čekove. Ljubitelji opere novu su sezonu u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku s nestrpljenjem čekali, a sinoć su premijerom opere Porin konačno došli na svoje. Djelo koje u izvornom obliku traje 4 sata, osječki je HNK publici predstavio u nešto prihvatljivijem formatu u trajanju nešto više od 2 sata. Porin kao vitešku operu Vatroslav Lisinski je kreirao uz tekst Dimitrija Demetera, a prikazuje borbu Hrvata protiv franačke vlasti iz 9. stoljeća. Snažnim glazbenim dijelovima i solističkim dionicama daje se dodatna težina narodno-preporoditeljskoj ideji koja se rodila u 19. stoljeću u vrijeme nastajanja opere. U ovoj osječkoj izvedbi osjetan je suvremeniji izričaj uz poveznicu s aktualnom problematikom. Redatelj zaslužan za ovakvu varijantu Porina je Ozren Prohić, poznati po prijašnjim suradnjama s osječkim kazalištem, a Mladen Tutavac je dirigirao.